poštovani gledatelji, dobrodošli u moju Hrvatsku. Evo danas jedna malo teža tema, iako zapravo rijetko kad se i dogodi da nemamo nešto što se zove teška tema, ali kada su u pitanju djeca i stradanje djece, onda je doista to nešto što se zove teška tema. Prije nego što vam predstavim vašu i moju gošću večerašnju, htjela bih vas na nešto podsjetiti. Ja vjerujem da oni gledatelji koji se sjećaju doba komunizma vjerojatno vrlo dobro poznaju poemu koja se zvala Stojanka majka Knežboljka. Dakle, čini mi se da nema predstave ili nekog događaja kulturnog u školama ili negdje, a da ta poema nije izvođena. Dakle, govori o tome kako je jedna majka izgubila troje djece i zamislite baš to troje djece ubile su navodno, tako kaže poema, ustaše. O tome što je zapravo se događalo na Kozari 42. godine o kojem govori ta poema, govorit ćemo za tjedan dana. Ali evo, dok svi znamo o Stojanki majki Knežboljki, vrlo malo primjerice znamo, osim užim krugovima gdje se to događalo, o stradanjima hrvatske djece. Iako je uvijek kad su u pitanju žrtve teško govoriti ove ili one nacionalnosti. Ali evo, ja bih primjerice postavila pitanje, je li možda netko nekad čuo za obitelj Ivčetić, za Marka, Stjepana, Mariju i Katu, koji su stradali 44. godine. Evo vidimo ovdje grob. Dakle, primjerice, mala Kata je tada imala samo jednu godinu. Dakle, to su bila djeca iz mjesta koje se zove Podgorje. Ono se nalazi u Podpapuću, znači Požeški kraj. Ta djeca su stradala na način da je jedan od braće čuvao stoku. Na livadi je našao neki čudni predmet, uzeo je da pokaže svom bratu očekujući da će brat znati što je u pitanju. Kada se vratio kući sa stokom, otišao u staju zavezati krave. Ostala djeca, dakle braća i sestre, došli su, skupili su se na hrpu. Ovo dijete je bilo znatiželjno, prčkalo je i što se dogodilo? Bila je u pitanju mina koja je eksplodirala i na licu mjesta ubila četvoro djece. Kako je bilo majci koja je ostala u jednoj sekundi bez četvoro djece, teško je uopće o tome razmišljati. A posebice jer je vrlo brzo ostala bez muža koji je nestao na križnom putu, iako nije bio niti u jednoj vojsci, a nije bio ni u jednoj vojsci jer je nije imao jedno oko. Dakle, stoga zapravo nije ni mogao biti vojnik. Sad zamislite kakav je život bio, ali nažalost to nije jedina takva priča. Riješili smo se komunizma, dobili smo, stvorili smo, zahvaljujući hrvatskim braniteljima, našu hrvatsku državu. Evo, prolazi već skoro 30 godina i opet kao da se neke stvari ponavljaju. Vrlo rijetko, malo ili gotovo nikako se govori o tome da su u Domovinskom ratu doista stradala mnoga djeca. Čuli smo naravno opet za jednu tragediju, to je obitelj Zec i malenu Aleksandru. Doista je šteta što jedno dijete stradava kao kolateralna žrtva, ali je šteta što se oko te priče pletu priče koje nemaju veze sa stvarnošću, a u međuvremenu zamračuju ono što se doista događalo, stradanje djece u vrijeme Domovinskog rata. Ja doista sa velikim ponosom danas pozdravljam vašu i moju gošću, kako sam rekla, Ani Galović, književnicu. Ana, dobrodošla u moju Hrvatsku. Hvala, Nado. Pozdrav gledateljima. Ja se stvarno ispričavam za jedan malo dulji uvod, ali doista sam imala potrebu podsjetiti na jedan događaj. A ja sam sigurna da među našim gledateljima, sada kada nas slušaju, gledaju, da vjerujem da svatko od njih ima jednu takvu, zapravo jednu ili više takvih tužnih priča stradavanja djece. Evo imamo ovdje nešto s čime se zapravo možemo se i pohvaliti da je konačno izišla knjiga Mama, ne vidim nebo, zahvaljujući našoj Ani. Dakle, knjiga govori o nečem što mi zapravo možemo reći zapravo vaša generacija, dakle o djeci tako koja su nažalost stradala u ratu. Rat je bez obzira tko dobio ili gubio, zapravo su u konačnici svi gubitnici, posebice zbog smrti, a najteže je zapravo smrt stradanja djece. Ja moram sad nešto reći, primjerice, na svu sreću to ne može se vidjeti, ali eto, neki novinari, ne može se reći da je to privilegija. Došli su, primjerice, postoje snimci dječjih tijela pokraj Vukovarske bolnice. Ne dao Bog da to ikad itko vidi koliko to strašno izgleda. Tu stvarno sve stane. Kao i primjerice, jedno je čak gledati ovdje, ova imena, Kata, Marija, Stjepan, Marko, tugujuća majka, a drugo je opet doći na to mjesto i sjetiti se što se unutra nalazi.
Ja vjerujem da vama nije nimalo bilo lako, pa može se reći, kopati po ljudskim sudbinama, po ljudskim dušama, zvati obitelji koje su prošle tako strašnu traumu kao što je evo stradanje njihovih najmlađih članova obitelji. Evo malo za uvod, otkud jednoj mladoj ženi zapravo ideja da piše o djeci ovakvu koja temu. Su, da. Pa evo, rekla bih, s obzirom da već nekoliko godina se bavim istraživanjem bitke za Vukovar i svaka osoba koja se bavi nekako sistematiziranjem tih područja, da li same bitke, da li žrtvama, vi možete to gledati iz različitih perspektiva. Znači, kao sugrađanin, kao dragovoljac, kao neprijateljski vojnik, kao djelatna medicinska osoba. Recimo, samo neke od djelatnosti ili što su ljudi već radili za vrijeme bitke, odnosno gdje su živjeli. No, što se tiče djece, odnosno mojih vršnjaka, s obzirom da sam ja u vrijeme bitke za Vukovar imala 6 godina, vrlo malo je bilo podataka. Znači, jednostavno, ako je i bilo, to je bio nekakav sistematski popis gdje je bilo navedeno datum rođenja ili eventualno samo godina rođenja i datum smrti. No, mene je zanimalo ko su bili moji vršnjaci, s obzirom da svatko iz moje generacije ili mlađi ili stariji razmišljali bi ko su djeca i tko bi oni danas bili. Znači, izgubili smo jednu generaciju sigurno i obiteljskih ljudi, vjerojatno i poduzetnika i športaša, već sve ono što krasi našu domovinu raznim talentima. Tako je nastala zapravo ideja, s tim da sam ja krenula u istraživanje na jedan način da svakom čitaču i osobama koje nisu možda toliko upućene u samu bitku za Vukovar približim tko su bila ta djeca. Znači, da su to mali Vukovarci koji su imali roditelje, koji su negdje radili, koji su imali svoje područje interesa, da li su išli u školu, da li su bili izuzetno mali. Znači, imamo dječicu koje su imali 2-3 godine starosti. Što se dogodilo zapravo, koje su okolnosti njihovog stradanja i ono što je u cijeloj priči nekako najteže, nekoliko djece još i dan danas nema svoje posljednje počivalište, te se oni vode nestalim osobama. Cijeli period knjige obuhvaća znači sam početak bitke za Vukovar od kolovoza mjeseca 1991. pa skroz do lipnja mjeseca 1992. već u vrijeme okupacije vlasti SAO Krajine, na čijem području je stradalo tada, znači nakon prestanka ratnih djelovanja, 5 djece, od toga 4 egzekucijama. Smatrala sam da negdje treba ostati zapisano, jer svi znamo da ono što nisi zapisao s godinama, jednostavno, biologija čini svoje, zaboravlja se. Eto, ni sama nisam upućena na neke što si ti sada iznijela ovdje. Tako da, s druge strane, smatram da smo im dužni odati poštovanje za žrtvu koju su podnijeli za nas. Da, za prekinuto djetinjstvo, zapravo za uništeno, za nepostojeći život. Teško je zapravo promišljati o tome što bi se dogodilo da je bilo to što nije bilo. Evo, u ovom konkretnom slučaju što smo na početku, znači 4 njih je stradalo, taj jedini brat koji je ostao, on je poslije imao 3 djece, 6 unučad i sad već više nije među živima, ali evo sad bi već 7 unuče bilo na putu. Dakle, i sad puta 4, koliko je to, onda se čudimo zašto Hrvata nema, kamo su, evo, tako, ovakve tragedije već i u budućnosti nas određuju, zašto nas je tako sve manje i manje zapravo. Ali evo, vi ste spomenuli, znači, od kolovoza 1991. godine početak istraživanja, što implicira da je prva žrtva. Pa s obzirom da nekako povijesno govorimo o 25. kolovozu kao početnom danu potpune okupacije Vukovara, koju svi znamo da su događaje na vukovarskom području krenuli još prije događanja u Borovu selu. 5.8. znači dan koji je izuzetno važan za našu državu, kojeg slavimo kao dan pobjede domovinske zahvalnosti. Koji će postati, ako govorimo o 91. znači. Tako je, koji će postati. Mi već imamo u Vukovaru prvu žrtvu, to je bio 16-godišnji Igor Balaž, koji je, nažalost, i dan danas se vodi nestalom osobom. Njegov otac je u 9. mjesecu također nestao. Bio je hrvatski branitelj i njih se obojica vode
nestalim osobama. Tako da već znači od tih ranih mjeseci i samih ratnih događaja koje mi možda nemamo toliko niti prilike vidjeti u nekakvim emisijama i u spominjanjima vezano za bitku za Vukovar. Recimo tamo negdje od rujna mjeseca već kada dolazi do granatiranja Borovo Commerca i u toku primirja kada su ljudi koji su se sklonili u Commerce izašli van kako bi punili vreće sa pijeskom, tu je pala granata i poginuo je 6-godišnji moj vršnjak Dalibor Černok. Tako da su to recimo neke od prvih žrtava, znači Igor i Dalibor, sami početak bitke za Vukovar. Kasnije je to nažalost krenulo galopirajućom brzinom, tako da već imamo u Borovu naselju ponovo dvije djevojke. Imamo Nevenku Markuš i Gracuelu Jelić koji su stradale u razmaku dva dana, s tim da je Nevenka Markuš kao maloljetna osoba bila pripadnica saniteta Vukovarske 204. brigade koja je pomagala znači, u sanitetu. Poginula je sa zapovjednikom Tigrova pored mjesne zajednice Nikole Demonje. Gracuela Jelić je 15-godišnja djevojčica koja je poginula u svojoj kući. Također kao uzrok je granatiranje, a nakon toga imamo i prvu smrt u okolnim mjestima. Tu bih htjela naglasiti da se i sama knjiga koncipira na način da se obuhvaćaju dječje sudbine malih Vukovaraca koji su se zatekli u Vukovaru i okolnih mjesta usko vezanih u sam Vukovar, poput Petrovaca, Borova Sela i tako. Čisto da čitatelji znaju u kojim parametrima smo se kretali u istraživanju. Tako u Petrovcima 1.10. prilikom okupacije mjesta pogiba jedina dječja žrtva, nažalost, ali velika, mali Boris Vaselek. Inače, obitelj je bila ukrajinske nacionalnosti. I eto, Boris je žrtva jednog stravičnog događaja u kojem je njegova sama smrt protekla na način da je sahranjen u daskama od starog ormara gdje su ga mještani sahranili u obiteljsku grobnicu s obzirom da su mu i majka i brat bili teško ozlijeđeni. Njih je jedna prevezla prema Šidu pa prema Sremskoj Mitrovici, a njegov otac Mitar je nažalost ostao, njemu nisu dopustili, iako je bio ranjen, da izađe i sve do 96. godine ostao je pod okupacijom kao pripadnik jednog od sanitetskih vodova koji su koristili tijekom okupacije za ukope mrtvih i za teški fizički rad. I on je nesretnim slučajem stradao prije same reintegracije, tako da je to jedna jako, jako, jako teška i tužna priča. Sad, podaci, ja vjerujem da je jako teško evo, i vama kad zovete obitelji, kad se nalazite s njima, a i obiteljima pričati o toj jednoj teškoj zapravo strani obiteljske povijesti. Evo, možda da od početka krenemo, možda evo, Igor i njegov otac, kako pronaći one koji su ostali posebice, jer se zapravo puno toga u međuvremenu izdogađa. Ja vjerujem da se možda mnoge obitelji nisu ni vratile nazad jer mjesta podsjećaju na tu strašnu tragediju, a život ide dalje. Da, obitelji su raseljene zaista svugdje. Evo, spomenuli ste Igora. Znači imamo dva Igora. Imamo Igora Kačića, Igora Balaža, Igora Černoka, zapravo troje. Obitelji žive i u Njemačkoj, i u Republici Srbiji, i kod nas, znači i u Sloveniji, svugdje ih ima. Teško je pronaći podatke, no eto, rekla bih, zahvaljujući mojim vukovarskim prijateljima, uvijek neko nekog poznaje, neko je s nekim radio ili nekakve kontakte uspije pronaći. Nažalost, za neku djecu jako, jako malo informacija, s obzirom da su bili mali. Moji vršnjaci, znači koji nisu ni krenuli u školu, ali mi nismo mogli, naravno. Prvi razred je bio podrumski razred, kako ga ja zovem. I onda su naravno ta sjećanja teška. Za onu djecu, recimo poput Igora Kačića, koji je ipak bio drugi razred srednje škole, vi imate i prijatelje, naravno, koje pamte. Zanimljiva informacija možda vašim čitateljima da je Igor Kačić u razred išao sa Darijem Pakšecom koji je kasnije 1992. godine ubijen sa svojom porodicom, također sa svojim obitelji u Vukovaru, sa svojim mlađim bratom i majkom i ocem. Tako je da imate
stvarno jedan strašan i kronološki pregled. Znači, to su djeca koja su ubijena egzekucijama, koja su stradala od posljedica teškog ranjavanja, granatiranja. To su djeca svih nacionalnosti. Znači, imamo i djecu mađarske nacionalnosti, ukrajinske, imamo dječaka muslimanske vjeroispovijesti. Tu imamo bratiće, Mario Kolarić i Dario Pejc su bratići, Siniša Rajković, evo ovdje je treća slika sa desne strane, Siniša Rajković koji se dan danas vodi nestalom osobu, nestao je na Veleprometu, izvjesno je ubijen. Prva slika sa lijeve strane, gornji red, je njegov mali nećak Aleksandar koji je stradao 21. lipnja 1992. godine od zaostale mine, odnosno eksplozivnog sredstva. Tako da kada vi uđete dublje u tu materiju, to je strašno teško, jednostavno i izreći da ste vi zapravo bavite materijom. To su dječji životi, treba braći roditeljima, bilo ko, vrlo često ćete doći do saznanja da su i roditelji stradali sa svojim djecom. Tako imamo devetero majki koje su stradale sa svojom djecom, da li prilikom bitke, da li kasnije. Petero majki je ubijeno egzekucijama sa svojom djecom. Četvoro ih je stradalo kao posljedica granatiranja i vi nemate koga pitati uopće kako je bilo to dijete, što je voljelo, kuda je išlo u školu, čemu se nadalo. Tako da to su stvarno zaista teške, iscrpne nekako trenuci, rekla bih poniznosti, u kojima trebate zadobiti povjerenje obitelji i objasniti im da ono što vi radite ne radite zato da biste njima dirali bolne rane, već da biste zapisali i da se jednostavno ta djeca ne zaborave. Kako ste uspjeli do fotografija doći? Znam, primjerice, kad se filmovi rade, pokad je doista teško doći do bilo čega. Ponekad je čak grobni natpis jedini ono dokaz o nečijem postojanju. Evo, stvarno ono, svaka čast na upornosti. Jako teško i uvijek vam je to, mislim, za neku djecu, evo recimo Dalibor Černo kojeg sam spomenula, nisu uspjeli, nije obitelj uspjela spasiti nijednu fotografiju s obzirom da mu je tata isto kasnije poginuo na ratištu kao branitelj. Majka je već bila izašla. Tako da jednostavno, da li prijatelji, da li neka daljnja rodbina, da li su to fotografije jednostavno uzete, izrezane sa neke veće fotografije prijateljske ili na taj način. No eto, ja sam se stvarno potrudila kad god sam imala priliku pričati baš s nekim od bliskih članova obitelji ili samih roditelja, većina njih je uspjela negdje nešto sačuvati. Evo recimo ovdje u donjem kutu prva fotografija Stjepan Rukavina. Stjepanovi roditelji su također preminuli nakon rata. On je bio sin jedinac. On ima jedino strica, gospodina koji dan danas živi u Babskoj, njegov imenjak koji je također hrvatski branitelj. I to je fotografija jedna jedina koju on ima sačuvano na svog nećaka. Tako da zaista rekla bih morate imati samo dobru motivaciju da biste pokušali pronaći ono što god se može da bi to nekako ostalo zabilježeno. Jo, malo mi uopće i teško postaviti pitanje koliko zapravo njih uopće ima i svoj grob. Da se može doći i zapaliti svijeća, gdje su one pokopani, kako su to barem riješili vjerojatno i naknadno u nekim... Pa mislim, nezahvalno je reći, ali većina njih, eto, za roditelje koji još dan danas traže svoju djecu, rekli bi, na sreću većina djece imaju svoje grobno mjesto, a opet tako je teško to reći na sreću. Jel? Četvoro dječaka još uvijek se vodi nestalima. Znači Igor Balaž, Siniša Rajković, Jovan Krošnjar, to je ova fotografija drugi red sa desne strane, Ivan Barbarić. Također, oni se vode nestalima, još uvijek nisu nam poznata njihova počivališta. Grobna mjesta su vam širom Lijepe naše. Recimo, Igor Kačić, poznato nam je da je Igor sahranjen sa svojim ocem u Rijeci gdje mu majka živi. Mario Kolarić je sahranjen u Virovitici. Dario Peć je sahranjen na mjesnom groblju Boru u selu gdje je obitelj živjela. Stevo Gegić, Tomislav Mikloš,
Igor Černok su sahranjeni na Vukovarskom groblju. Naravno, evo mali Mate Aleksandar, prva fotografija sa tvoje nada strane, sahranjen je sa svojim roditeljima s obzirom da je bio dijete od 2,5 godine, koji su bili oboje branitelji, Emil Aleksandar i supruga Vlasta. Tako da naravno sahranjeni su zajedno. Nevenka također. Većina ove djece, Josip Kolarić, imaju grobno mjesto. No, nažalost, imamo i slučajeva gdje to nije slučaj. Đorđe Vidaković koji je stradao, u kojem imamo jako malo informacija što se zapravo Đorđu dogodilo, iako on je evidentiran u sustavu preminulih osoba. Jednostavno, taj grob je napušten, odnosno pretpostavljamo da u Republici Hrvatskoj više nema živućih članova obitelji. Tako da, iznenadit ćete se. To je jednostavno, ne zna čovjek s koje strane bi pogledao, a da nije toliko teško. Franjo Matijević je specifičan slučaj jedne hrvatske obitelji iz Kukujevaca u Vojvodini. Isto više člana obitelji u kojoj su dvojica starije braće osjetili potrebu sudjelovati u obrani. Nikola Matijević je stradao u Borovu naselju krajem mjeseca kolovoza kao hrvatski branitelj. Ostatak obitelji Matijević bio je podvrgnutom sistematskom maltretiranju hrvatskog stanovništva, što se događalo u Vojvodini, što vjerujem vaši gledatelji znaju. I tu se događa onaj povijesni dio, odnosno strašan dio zamjene kuća, znači srpskog stanovništva iz Hrvatske, odnosno hrvatskog stanovništva iz Srbije, gdje su oni također trebali zamijeniti kuću sa jednim čovjekom iz okolice Virovitice. No, tog dana kada su trebali krenuti, i otac i majka i Franjo su zapravo oteti iz vlastitog doma i ubijeni su blizu mjesnog groblja Mohovo. To je jedno malo mjesto kada se ide iz Vukovara prema Iloku. I tamo su pronađeni tek poslije reintegracije, gdje je gospodin koji je vršio ukop rekao zapravo da su tu tri tijela. Naravno, nije gospodin znao o kome se radi, nego je kasnije normalna identifikacija i DNA analiza potvrdila da se radi o 16-godišnjem Franji i njegovoj majci i ocu. Tako da je Franjo danas sahranjen na gradskom groblju Virovitica sa svojim bratom Nikolom i majkom i ocem. Dobro, imali kakvo objašnjenje zašto su oni ubijeni u Iloku u tom humanom preseljenju, kako se to zvalo, i sjećam se baš tih događaja? Pa iskreno nema, zato što vjerojatno koji postalo, iako postoje nekakve naznake da se vodio nekakav zapisnik za vrijeme, znači to već govorimo doba Krajine, to je bio 4. mjesec 92. godine, no nikada, znači nije nekakve organizacije u Republici Srbiji pokušali su podići optužnicu protiv NN počinitelja, no to se sve zasnivalo na novinskim člancima i naravno da vam je ta optužnica pala u sekundi s obzirom da vi nemate nikakve dokumentacije koja bi to službeno potvrdila. Pretpostavljaju da je to jednostavno čin nekakve pljačke, omazde, iako mislim zaista uopće ne znam kako bi izdefinirala taj stravičan događaj. Mislim, po onome što je meni obitelj Franjina ispričala, da su prilikom ekshumacije primijetili da su i Franji i ocu ruke bile vezane žicom. Znači, ne može se nekako to gledati sa aspekta nekakvog slučajno kolateralnog kriminalnog događaja, već svjesnog i namjernog ubojstva jednog djeteta koji su samo htjeli priliku za normalan život. Tako da sve te priče su stvarno, priče, zapravo situacije stvarno strašne. Recimo, ja bih tu izdvojila i Josipa Bandića i Antonija Vidakovića koji su streljani na Lušcu. Mi obično kad pričamo o Ovčari uvijek se dotaknemo toga da je Igor Kačić najmlađa žrtva Ovčare, a malo ljudi zna da zapravo troje dječaka ispod 18 godina ubijeno na Ovčari. Tu je Dragutin Balog i Tomislav Baumgartner. No prije njih, 2.11. kada je pao Lužac i kada se dogodio onaj strašan masakr nad mještanima Lušca,
ubijeni su i Josip Bandić i Antonio Vidaković koji su imali 15, odnosno 16 godina. Što znači strijeljani u slučaju djece? Strijeljani su sa ostalih 25 mještana koji su tog trenutka svi ubijeni. Znači, streljani jednako kao što su streljani Igor Kačić, Dragutin Balog i Tomislav Baumgartner. Ali evo, nekako smo zapostavili to kada se priča o stradanju djece. Lužac je jedan od zaista dijelova Vukovarske bitke koje je tako nekako nepravedno zapostavljena, a toliko je srčan i kada pričate i sa mještanima i kada istražujete taj dio, tu su većinom bili baš stanovništvo, branitelji, nešto pripadnika iz Đakova, iz Našica, pripadnika MUP-a. Znači, svega 60-ak ljudi koje je držalo jedan strašno velik dio obrane tog gradskog naselja. Tako da mislim da danas na spomeniku piše da je 69 mještana dalo. Samo mještana, znači bez ostalih poginulih branitelja koji nisu bili mještani Lušca, dalo je svoj život za svoje mjesto stanovanja. Stalno mi se vrti po glavi. To sam dosta puta ovdje u emisiji spominjala kako je 17.11. neposredno pred objavu zapravo okupacije Vukovara. Po srbijanskim medijima se proširila informacija kako je ubijeno 40 srpske nejači u nekakvoj školi. Dakle, i to zloglasne ustaše. Dakle, informacija koja je zapravo morala sakriti, jer naravno svi mediji, svi mi novinari smo, čim čujemo dijete žrtva, odmah reagiraju, a posebice strani izvjestitelji. Dakle, kako bi se sakrile strahote koje su se događale, koje će se tih dana događati, oni su zapravo pustili jednu lažnu, strašnu informaciju koju čak pokatkad nekada ponavljaju i dan danas. A sigurna sam da se kojim slučajem dogodilo da smo izgubili rat, da smo ostali bez Hrvatske, da bi danas tih tada izmišljenih 40 djece, možda danas bilo i 400.000 djece, već po njihovoj logici. Ali evo jedno pitanje. Dakle, neka djeca imaju grob, neka djeca nemaju grob. Postoje li, rekli smo da zapravo su praktički da su zaboravljena. Postoje li neka ulica, neka škola, neki dječji vrtić, bilo što, neki spomenik koji nosi ime, uspomenu na barem jedno od to djeca, kad kažem barem jedno, kad nosi ime jednog djeteta, onda je to zapravo uspomena na svu drugu djecu. Postoje li takvo što negdje u Hrvatskoj? Pa koliko je meni poznato, baš konkretno na takvom primjeru, ne. Barem ja ne znam sad, evo, nisam upoznata možda u nekom drugom dijelu Republike Hrvatske, ali što se tiče Vukovaraca ne postoji. Jedino, evo sad, nove inicijative koje izrastaju, što mi je iznimno drago, jer smatram da netko treba i nastaviti. Svi smo mi tu da bi jedne druge motivirali da održimo i sjećanja na takve događaje, odnosno na naše sugrađane. Postoji, znači, izložba fotografija djece stradale u Vukovaru u pastoralnom centru. Vaš poznanik, odnosno i dragi gost, Frajvica Jagodić, jednostavno je osjećao potrebu da negdje ostavimo spomen i znamen na tu djecu i da svako ko želi u Vukovaru pogledati, odnosno poznati se pobliže sa sudbinama djece koja su dala svoj život za vrijeme bitke za Vukovar, mogu to učiniti kod njih. I ono što sam ja iznimno ponosna i jako mi je drago što su navijači Torcide iskazali poštovanje baš prema Franji Matijeviću, ali naravno i prema svojoj ostaloj vukovarskoj djeci, gdje su slikali mural u Vukovarskoj ulici u Splitu, naveli sva imena djece koja su stradala. I s obzirom da je Franjo bio veliki obožavatelj Hajduka, jednostavno osjećala sam potrebu da nekako povežemo tu priču i da i njemu damo poštovanje koje zaslužuje. Da, lijepo je to zapravo. Što se tiče teme koju ste spomenuli vezano za ratnu propagandu, to je isto jedan dio knjige u kojoj sam htjela baš nekako razjasniti. Nažalost, postoji jedan dio osoba u Republici Srbiji koji još dan danas vjeruje u tu priču o 40 stradale srpske djece. Oni to ističu.
Iako, naravno, svakom razumnom čovjeku će biti jasno da za vrijeme granatiranja i stanja u kakvom je bio Vukovar 17.11. nitko ne bi držao na hrpi, ne znam, toliko djecu. Tako je, mislim, ne bi pustio kada je nevrijeme vani dijete na dvorište, a kamoli u vrtić koji nije radio mjesecima. Nažalost, iako postoje pozitivni pomaci kod njih u smislu da se traži kaznena odgovornost za novinare koji su radili takvu propagandu, jer oni su i sami uvjereni da je upravo ta priča bila nekakav dobar motiv da se rade zločini poput Ovčare koja je slijedila svega nekoliko sati kasnije. Tako da ja sam u knjizi priložila što sam više mogla prikupiti materijala koji su pisani na ćirilici vezano sam taj događaj. Čisto da osobe koje možda su za to čule i misle, eto, postoji knjiga o djeci stradalo u Vukovaru, što je s onih 40. Znači, to je zaista, rekla bih danas Bogu hvala, jedna velika izmišljotina, a sa druge strane to je jedna izmišljotina koja je sigurno koštala života nevine ljude. I ne samo to, nego tada se pregovaralo dosta o hrvatskoj samostalnosti. Zapravo je profesor Tomac je poslije svjedočio da se on u to vrijeme primjerice nalazio u Londonu i da je zapravo su mu ostala usta zatvorena jer nije ništa mogao napraviti, nije imao nikakve informacije. Tako nakon 2-3 dana, naravno da su se svi oni koji su lansirali tu informaciju da su rekli da se vjerojatno pokazala netočno. Ali naravno, s obzirom da je novinarski posao u pitanju, ja sam si osobno dala truda pa sam zapravo shvatila da je cijela priča preko BBC-a i preko jednog novinara koji je podrijetlom iz Srbije zapravo krenula. Tako. I ona se kotrljala ta 2-3 dana, ona je napravila ono što ona je već svoj posao napravila, upravo to da se motivira ljude koji su na ratištu, naravno, koje nije protok informacija bio kao što je danas. Reuters je objavio ispriku, ali za ispriku je bilo kasno. Da. Za ispriku je bilo kasno. U tim danima kada bismo govorili baš 17., 18., 19., mi imamo 4 djece ubijene egzekucijom, 3 dječaka na Ovčari, imamo Sinišu Rajkovića koji se vodi nestao na Veleprometu, imamo Igora Černoka, to je prva fotografija, prvi red crno-bijela sa desne strane, koji je ubijen u proboju. Znači, 14 godina star dječak koji je 2 dana sa svojom obitelji hodao po kiši, kroz minska polja, nadomak slobode, ubijen je u kanalu pored Marinaca s još dvojicom mještana i to su mrtva vukovarska djeca, ne djeca koja su prikazana u priči izvisnih novinara. Da, sjećam se uloge jedne talijanske novinarke koja je valjda tu trebala nečemu poslužiti. Dakle, odvode je po mraku. Evo, hoćete vi ako ste istraživali možda da... Da, radi se o Mileni Gabaneli i novinari su Goran Mikić. Zapravo, koliko je meni poznato danim istraživanjima, gospodin nije bio novinar, bio samo fotoreporter, tako nešto. Kasnije je glavni patolog zapravo vojske JNA, doktor Stanković objavio informaciju da ne postoje djeca, da jednostavno vojska nije pronašla nikakve leševe zaklanih beba, već petero djece koje su stradala prilikom granatiranja. I ono što on navodi, oni su ta tijela držali nekako zajedno jer su oni očekivali da će se negdje javiti neko od roditelja. Oni u tom trenutku nisu znali da su od većine te djece i roditelji stradali. Radilo se o Mateju Aleksandru, Daliboru Černoku, Goranu Čečavcu i Branimiru Miloševiću Miliću iz Borova naselja. Kasnije se, naravno, da mi danas možemo drugačije govoriti informacijama, ali protok vremena učinio svoje. Jednostavno imamo, više nam je dostupno tih detaljnih da bismo došli do istine, ali zaista ovo što je publicirano tada i prenešeno je u glavnim vijestima i mislim da je bio dnevnik Novi Sad. Tako je, da, strašno. Da, i zanimljivo je zapravo kad ta novinarka inzistira da joj po danu pokažu jer je iz daleka vidjela nešto što je objašnjeno da su u pitanju leševi djece. Ona moli da je se sutra, koliko god je to strašno, nije mogla spavati, sutra nam pita, oni objašnjavaju
da nema, da su morali skloniti, dakle i dalje ustraju na svojim lažima, da su tako morali skloniti kako ne bi ostali srbijanski vojnici to vidjeli, jer će onda to poslužiti kao nekakav uzrok njihove potencijalne osvete. Dakle, oni se brinu da se neće njihovi vojnici svetiti nad pod navodnim znakovima ustašama. Zamislite što je stvarno, evo, kad slušate jednog stručnjaka koji je doktor i koji je radio, bio je glavni obducent za sve stradale gore na danas memorijalnom groblju, kaže u ime, znači, institucije koje je tada zastupao da su to zaista besmislice i da ne treba širiti takve informacije, ali njegova informacija ostane totalno u nekakvoj nekako na margini, da ne bi demantirali sami sebe. Da, dobro da ga nisu istrijeljali zbog toga, jer ima u povijesti, nažalost, i takvih slučajeva. Da. Nažalost, evo, zanima me ova izložba fotografija koja je stalni postav. Može li se ona, osim u Vukovaru, jer Vukovarci ipak više znaju od svih nas ostalih, je li ona, kako bih rekla, seljiva? Može li se negdje u neki grad, s obzirom da evo ove godine ćemo velike obljetnice obilježiti, s obzirom da je 30. obljetnica, bit će, dakle, prigoda pa da pozovemo naše gledatelje koji su angažirani da ugoste izložbu, pa da i svoje sugrađane, a nikad se ne zna gdje postoji još jedna Ani koja će uzeti ovu knjigu i nastaviti dalje za svoj grad, primjerice za Osijek, ne znam, za Slavonski Brod, koji je isto jedno veliko mjesto stradanja djece. Apsolutno, ja podržavam i zaista želim da ne moraju biti i moji vršnjaci ili stari povjesničari, osobe, novinari, bilo ko se želi, naravno i gradonačelnici i filmski redatelji. Mislim da zaista imamo o čemu što reći. To je jedna osjetljiva tema koja zahtjeva zaista potpunu posvećenost, jer ne možete tu koristiti poluinformacije ili pristupiti na način da na kraju povrijedite članove njihovih obitelji, u krajnjoj liniji samo spomen na živote stradalih. Ja se nadam, evo, zbog ove koronavirusa situacije nismo uspjeli održati niti promociju, pa kada to krene, mi smo imali u planu definitivno i Matica Hrvatska, Ugranak Bizovac kao moj izdavač, da stavimo ilustracije iz knjige, s obzirom da su zaista crtane po pričama, okolnostima stradanja, zapravo. Ne znam, evo, Nado, ako ćete vi pokazati, ili može... E da, obavezno spomenuti suradnike vaše. Ima stvarno jako lijepih. Evo, jedna od ilustracija, ovo je baš ilustracija o Tomislavu Baumgartneru koji je bio, ima sestru blizanku, Helenu, i bio je zaljubljenik u veslanje. Tako da je ovaj crtež jedan prikaz nje koja ga čeka na Dunavu da ponovo veslaju kao što su to radili u djetinjstvu. Jednostavno mi je želja mi je bila da svi čitatelji i oni koji jesu upućeni u bitku za Vukovar i oni kojima su, naravno, teme o stradaloj djeci preteške, kome nije, ali da im nekako približimo da to ne bude jedna zbirka usmrtnica, nego nekakav doprinos tom djetinjstvu prekinutom i tim izgubljenim životima koji su stvarno vrijedni spomena. Ovo je zajednička ilustracija tri dječaka s Ovčare sa svojim, naravno, nažalost, supatnicima u toj velikoj tragediji. Ja se nadam da prilikom promocija i gostovanja u nekim drugim mjestima ćemo moći prikazati i naravno da su svi dobrodošli tko želi ugostiti izložbu, kako bi se reklo, i fotografija i crteža. Ovo je specifična fotografija koja prikazuje stradanje djece srpske nacionalnosti. S obzirom da su to djeca iz Borova naselja, njih četvoro, o kojima sam nekako ponajmanje informacija pronašla, s obzirom da članovi njihovih obitelji ne žive ovdje i teško je stupiti s njima u kontakt, što ne znači da možda izvjesno u nekom trenutku nećemo uspjeti, pa sve što nije zapisano još se stigne nadopisati, rekla bih. E sad dajte malo imena vaših suradnika, tko je radio te fotografije, jer doista knjiga, kako bih rekla, knjiga je napravljena tako da, kako,
da ipak zove na čitanje. Bez obzira što je teška tema, nije ono sama po sebi kad se uzme, onako ima te neke dječje razigranosti. Pa ja bih rekla ovako, prvo je sistematizirano kronološki. Znači imate po danu stradanja kako je koje dijete za vrijeme bitke stradalo, tako njegova biografija prati radnju. Znači crteže, same ilustracije crtao njemački ilustrator Vladimir Keter. Od suradnika tu je mladi povjesničar Borna Marinić koji je napisao povijesni presjek bitke za Vukovar, što smatram važnim. Naravno da osobe koje nisu toliko upućene u samu bitku i da jednostavno znaju okolnosti što se toj djeci dogodilo, zašto je važno spomenuti okolnosti. Zatim moja draga prijateljica i suradnica Tanja Belobrajdić, vukovarska književnica, napisala je predgovor o tijeku istraživanja, znači koje je trajalo 2 godine. Zaista je bilo sveobuhvatno i mukotrpno, ali kažem, vrijedilo je svake minute vremena. I kao posljednji, ali ne manje važan, tu je umirovljeni policijski inspektor, inače bivši istražitelj ratnih zločina Nenad Barinić, koji je dao jedan svoj doprinos i pogled na nekakvu nužnost ovakvih zapisa. Jeli? Knjiga i kako je to istraživati ratne zločine s obzirom da su djeca u ovoj knjizi predmeti ratnih zločina. Je li možda sad, s obzirom da nije promovirana, ima ona, tek je počela živjeti, kako bih rekla, ali postoji li zanimanje da se prevede? Postoji, da, postoji. Javljaju se naši dragi sunarodnjaci iz dijaspore. Evo, lijepi pozdrav i svima njima koji su zaista zainteresirani i drago mi je da ih ova tema zanima, jer smatram da eto, oni su na svoj način proživljavali cijeli taj Domovinski rat, a pogotovo taj početak i djeca zaslužuju da se njihov glas čuje i van ovaj granica Lijepe naše. Kao što smo spomenuli i prije same emisije, svi mi jako dobro znamo ko je Ana Frank. Jasno nam je da postoji muzej ratnog djetinjstva, da se snimaju filmovi, postoje spomen obilježja, parkovi, znači različite načine kako se čuva sjećanje na. I to ne samo, ja bih ovdje istaknula, djeca su vrlo važni svjedoci rata u svakom segmentu. Apsolutno najveći pijetet mojim vršnjacima i djeci koje nema i njihovim roditeljima, obiteljima na prvom mjestu. Ali djeca koja su preživjela bitku za Vukovar, koja su živjela 3 mjeseca ili sa roditeljima ili uopće nije važno sad u kojem kontekstu su bili, se zatekli u toj situaciji. Djeca koja su rođena, koja su ranjena, poput sestre Ivane Černog, sestre Igora Černoga, koja je također sa 10 godina preživjela proboj, koji imaju riznica su svjedočanstva onoga što se tamo događalo. Smatram da, nadam se da će se naći neko ko će zapisati ta sjećanja. Evo. Da, nažalost ih ima. Na sreću što još postoje oni koji ih mogu, ali evo. To je tako nezahvalno. Da, reći s jedne strane, ja isto kažem, drago ti je da si uspio doprinijeti, a osjećaš nekakvu dozu krivice zato što je tema sama po sebi zaista teška. Ja moram ovdje naglasiti da stvarno je puno ljudi surađivalo i upiti su išli prema raznim institucijama. Svakako da je iz povijesnog aspekta i što se tiče točnosti i detaljnosti informacija uključeni Memorialni centar Domovinskog rata sa gospodinom ravnateljem doktorom Ante Nazorom, ali i matice umrlih, matice rođenih još u vrijeme SFRJ, zatim crkvene knjige, tu su suradnje i sa grko-katoličkim svećenikom iz Petrovaca, velečasni Vladimir Sedla, koji je stvarno zaista puno pomogao. Kažem, ne samo, kako mi kažemo, velečasni nas prate molitvom, ali koji se i sam dao u potragu. Zatim fra Ivica Jagodić u ovom slučaju. Ne znam koga bi više sve. Zatim ja sam uspjela čak kontaktirati neke od novinara koji su za vrijeme bitke za Vukovar kao novinari bili prisutni. Nažalost, među živućima više nije Dejan Anastasijević. Vjerojatno je vama poznat njegov rad, koji mi isto tako uputio u način sagledavanja te situacije nekakvih informacija koje možda ja ovdje ne bi pronašla. Tu je i Branislav Gulan, tadašnji novinar Borbe, koji je također svojim doprinosom, odnosno nekakvim
prisjećanjima što bi moglo biti, kome se obratiti, jednostavno izašao u susret. Tu su razni komunalni centri, jer trebalo je pronaći posljednja počivališta od svakog djeteta, a znate da ako nemate koga pitati gdje je, koliko je to komplicirano, tako da smo tu gradska groblja i Virovitica i Rijeka, znači gdje god su djeca sahranjivana, sve se obišlo, kako bi se reklo, pješice, da bi se i te fotografije jednostavno uključile, da bi čitatelj dobio tu nekakvu sveobuhvatnu cjelinu o svakoj sudbini. Znamo da Slavonski Brod ima jedan jako lijep spomenik sjećanja na djecu žrtve rata. Meni osobno, što ne znači da nema, nije poznato ima li još u kojem gradu. Ne, ni meni također. Ja čudno mislim da Vukovar nema. Još uvijek nema. Evo sad stvarno nisam o tom, ali evo potiče knjiga nema. Na razmišljanje. Pa, apsolutno. Ja se slažem, ja se nadam da će se uključiti i da će se izroditi ta inicijativa. Ja moram spomenuti da je grad Vukovar na čelu sa gradonačelnikom Ivanom Penavom otkupio knjige za članove obitelji. To je najmanje što smo mogli učiniti. Znači da članovi obitelji stradale djece dobiju svoj primjerak knjige. To je jedna stvarno ipak najmanja gesta, ali opet velika, da se vidi da naravno i Vukovar i dan danas brine za svoju djecu. Što se tiče spomenika, nije mi poznato, možda postoje sad već nekakve inicijative. Bilo bi mi stvarno drago i nadam se da će to možda zaživjeti, ili barem ulica, park, bilo što, gdje bi možda i roditelji, braća i sestre, djece koje nemaju posljednje počivalište, mogli otići zapaliti svijeću. Da, jedan spomenik koji bi zapravo ukazivao, možda ne na konkretno, ali na svu djecu žrtve rata. Pa ne moraju to samo hrvatska djeca biti, nego djeca bez obzira s koje strane bili. Uvijek je strašno što su djeca žrtve. Apsolutno. Evo, jedan poticaj svima i koji pišu i koji snimaju i koji kreativno rade da uključe u svoje stvaralaštvo i temu djece žrtve rata. Ja se nadam, s obzirom da nekako se čini mi se da se nazire kraj ovoj koroni. Proći će ona, prije ili poslije će proći, pa vjerujem da ćete imati promocije po cijeloj Hrvatskoj, ne samo Hrvatskoj, da će zapravo i te promocije učiniti svoje, da će motivirati nekog umjetnika da napravi sliku, ne znam, nekog redatelja da napravi film ili da napravi kazališnu predstavu, kako se zapravo bismo se iskupili za sav onaj nemar prema ovoj djeci koji je postojao i postoji u zadnjih 30 godina. Apsolutno, slažem se i ja se isto nadam, evo, nadam se prvo da će nas korona konačno, da ta jednostavno svakodnevnica prestaje, da ćemo se vratiti u ono naše staro normalno i nekako prezentirati što više detalja o djeci, s tim da bih ja naglasila da stvarno poanta ove knjige nije pozivanje na nekakve negativne konotacije, niti kako bismo rekli da jedni drugima nekakve račune polažemo ili da uznemirujemo bilo koga, nego jednostavno to je naša povijest. Kao što su svi drugi povijesni događaji za vrijeme Domovinskog rata, da li obilježeni, da li zapisani, tragedije i civilne žrtve i branitelji, u bilo kakvom smislu smatram da su i djeca vrijedna itekako da ih se spominje. I djeca Dubrovnika, i Petrinje, i Gospića, i Slavonskog Broda, Osijeka, gdje god sad da nekog ne izostavim. No svakako, jel u nekom kontekstu da se tom tematikom više pozabavimo, pa možda jednoga dana ćemo im imati muzej ratnog djetinjstva gdje ćemo moći, osim naravno najvećeg pijeteta iskazivanja prema djeci koja su stradala, imati i djecu koja su jednostavno posvjedočila u vremenu proživljenom za vrijeme ratnih događanja. Da, ja vjerujem da će djeca preko priče o svojim vršnjacima puno više shvatiti zapravo što se događalo nego treba će proći vremena da odrastu pa da preko priča odraslih zapravo shvate što je bila 91. i koliko je ona zapravo svima nama važna. Tako je, slažem se. Vjerujem da evo, djeca odlaze u Vukovar, u memorijalni centar, obilaze 3 dana su u sklopu sata povijesti. Ja smatram da bi ih sigurno zanimalo kako izgledaju njihovi vršnjaci
Jer drugačije je naravno kad si dijete nego kada gledaš neku odraslu osobu, nepoznata ti je. Možda nekoga zainteresira na način da nešto više saznam o tome. Da, evo, na početku emisije sam spomenula djecu obitelji Ivčetić, primjerice, znači na groblju su u Podgorju, iako je mjesna škola područna nekih 200-300 metara dalje, nikad nitko iz te škole nije došao sa djecom i zapalio. To je doista, ne smijemo takve pogreške ponavljati. Upravo zato jer djeca upravo preko takvih priča mogu razumjeti što se događalo. Ali evo imamo još nekih 7-8 minuta kada ste bili prije sad više, čini mi se godinu dana, gošća ovdje. Spominjali smo žute čizme, spominjali smo evo i ovu knjigu i to koliko se vi zapravo bavite i sa svoje stručne strane s djecom. Ali evo malo žute čizmice, koje su sad teme, ja vjerujem da ste se sad... Pretpostavljam, to tako bude kad se jedan projekt završi, da čovjek malo, bez obzira kakav je to projekt, mora se malo odmaknuti s nečim drugim. Apsolutno. Iako to drugo ipak ima veze sa onim prvim. Da. Teško se odmaknuti u trenutku dok još moraš završiti, da, ali definitivno da. Meni je osobno, ja imam dojam nekako subjektivno, kada sam i završila i kada je knjiga izašla i kada je jednostavno pušteno u javnost da je knjiga vani, sjela sam u auto, otišla u Vukovar i sva okolna mjesta do Dalja, evo, obitelj Pakšice u Dalju sahranjena, i svima zapalila po jedan lampaš i rekla nekako, djeco, to je to od mene. Ja sam učinila maksimalno koliko mogu i što sam najbolje mogla i znala. Sad vi meni pomozite da nekako to sve izdržimo, ali teško je. Zaista je teško. Ti se saživiš 2 godine konstantno proživljavati tu tugu i njih pustiti da počivaju u miru kao što bismo i trebali. Što se tiče pisanja, kad pišete tako jednu iscrpnu temu, mislim svako ko se bavi takvim načinom sigurno zna da je to poprilično i utječe na osoban život. A i obitelj, pretpostavljam da bi je. Vaša obitelj imala sad što na tu temu reći. Bi, ali to ćemo zadržati, da. Pa bi, čisto iz brige, naravno, zato što svako smatra da je to hvale vrijedno, ali to je toliko teško da jednostavno mora čovjek negdje sam sebe da dovesti u red. Nastavno na dječaka. Znači, Dječak koji volio prozore je moja prva knjiga. To je zbirka kratkih priča o djeci koja se liječe na dječjoj onkologiji, znači djeci koja boluje od onkoloških, zapravo malignih bolesti. I pisana je u smislu jedne knjige podrške. Znači, ona je skup mojih svjedočanstava i onoga što sam ja upoznavala i kao dijete sa 16 godina kada sam prolazila to sa svojom prijateljicom koja je bolovala od osteosarkoma, pa sve do današnjih dana gdje uvijek upoznaš nekoga. I smatrala sam, s obzirom da su ljudi imali isto predrasudu što se događa na tom onkološkom odjelu, da li su ta djeca sva otpisana, kao što dosta često bude onako neko razmišljanje, da je tu jedan život kao što je svakodnevica općenita. Znači, i boli, i tuga, i radosti, no možda se svi osjećaji malo jače osjećaju i ta povezanost sa obiteljima i tom djecom koje vi upoznajete kroz takav stadij života zaista nikad ne prestaje. Ja sam pisanje inače smatram kao nekakav svoj ispušni ventil i terapiju, no kada sam počela to pisati, vidjela sam da zapravo ljudima to koristi u smislu da vide da nisu sami. Ako sam ja kao djevojčica od 17 godina prolazila, to tada još nije bilo Facebooka, nije bilo tih udruga koje su pomagale, nisi mogao nikoga pitati što to znači imati rak sa 17 godina, tumor, izgubiti nekog bližnjeg, da li je u redu plakati ili ne. Jednostavno, evo, danas, hvala Bogu, imamo puno više materijala, informacija u kojima se možemo pomoći. Tako je i ova knjiga bila pisana u smislu da eto, i oni koji sada prolaze kroz takve trenutke znaju da nisu sami, da postoji neko koji je to već možda i prošao u sličnom obliku i evo da smo tu jedni za druge. Ja ovako sad kad gledam sa strane na sve to i ovako retroaktivno, čini mi se da je ova knjiga bila i te kakva priprema za ovu i da je od ovog koliko god crno, znači uvijek postoji još gore, a to je ovo. Je, svakako. Naravno, ali ovo je dječak koji je volio prozore. Ja kažem, to obje knjige jesu život.
Možda je to vukovarska djeca, to su živote koji su završili, ali bez obzira što više fizički nisu ovdje, mi ih moramo spomenuti. A dječak koji je volio prozore, stvarno jedna priča o jednom svijetu iza prozora. Mi obično vidimo ono što se događa iz svoje perspektive. Ja sam htjela da onaj ko prolazi pored, svi znamo, zapravo ne znamo svi, ali većina ljudi koji su ikada prošli pored KBC-a Rebro znaju gdje se nalazi dječja onkologija i da ta djeca zapravo vide samo one cipele koje prolaze tamo iznad, pošto su u tom podrumskom dijelu, nekako da čovjek dobije neku perspektivu što se događa sa druge strane tog prozora. Eto, svakako je bila priprema jer bilo koja od ovih tema da se bavite morate imati tu neku empatiju i beskrajno strpljenje što nije nimalo lako. Teške su teme, teški su trenuci svima nama, općenito. Tako da... A čini mi se baš zbog toga se treba zapravo, treba se radovati životu. Treba apsolutno, se. Treba poštovati žrtvu. Apsolutno. Znati o njoj, ali treba se, bez obzira na sve te gobe, a nažalost ih evo u ovom vremenu imamo. Ja bih to završila riječima mame Dragutina Baloga koja je sa ocem ubijen na Ovčari. Dragutin je imao 17 godina, otac je bio osoba u terminalnoj fazi karcinoma grla. Majka Katarina je prošle godine umrla 2 tjedna nakon što smo mi zapisale priču o Dragutinu. Rekla je da... I u 30 godina nikada niko nije pitao za Dragutina u smislu da neki svoj majčinski pogled o svom sinu iznese. Iako su i oni otac civilne žrtve rata, otac naravno kao teški onkološki bolesnik nije mogao biti branitelj. Ubijeni su na Ovčari, a ona je rekla, kada smo pisale, rekla je: "Sad je meni jasno zašto se niko nije 30 godina javio. On je čekao da ti porasteš." Ajoj. I mene to evo i sad bi me suze krenule jer evo gospođa je također pokojna i sad imate jednu obitelj koju više zapravo nema. Ali evo... Ostalo je zapisano. Da, ostalo je zapisano. Tako je, da. Evo, Bogu hvala. Barem taj dio. Ani, hvala puno na svemu što ste učinili. Hvala na onome što nema sad činite. Hvala što ste došli ovdje nama u goste i hvala vam na svemu onome. Sad sam ja bezobrazna. Što ćete još učiniti? Jao, Nado, to je velika odgovornost kada neko tako to završi tim riječima. Evo, hvala na pozivu. Hvala gledateljima što su poslušali. Evo, nadam se da im ova tema neće biti preteška i da nekako malo po malo poznaju moje vršnjake. To sam htjela reći još kad Bog da nekome križ, onda mu daj snagu da nosi taj križ. Joj, a apropo gledatelja, evo ja se stvarno zahvaljujem svima vama koji ste ovih 60 minuta bili s nama. Znam da nije lako ovo slušati, ali i to je sastavni dio života i ona zapravo treba podsjećati kako je život kratak i kako ga treba živjeti. Vidimo se za tjedan dana, tema će isto biti djeca. Srdačan pozdrav!